KOHOM je u proteklih 10 godina organizirao najbolje kongrese iz područja obiteljske medicine. Uvijek se trudio dati više, bolje, zanimljivije. Ove nas je godine pandemija koronavirusa sve pomakla iz težišta, no i u tim okolnostima KOHOM je pronašao način da educira i progovori o važnim temama. Na vama je da se udobno smjestite pred svojim računalima i doživite novu, drugačiju dimenziju kongresa. Pridružite nam se na najboljem i najzanimljivijem online kongresu ove godine, 11. KOHOM kongresu. Dobrodošli!